Dobro vam jutro. Evo lijepo i relativno vedro jutro u Osijeku, čak ni temperature nisu tako strašne, no kako smo malo duže vani, zato imamo i šalove i rukavice na sebi. No, mi se inače iz Osijeka nemamo često priliku pohvaliti sa nekakvim vijestima pozitivnim, recimo gospodarskim ili sa povećanjem zaposlenosti. No, ovaj puta imamo nešto što je dobro i po čemu smo najbolji u Hrvatskoj, a to je korištenje novca iz kreditnih linija za obnovu pročelja zgrada. Osječani su tijekom posljednjih godina iskoristili 50 milijuna kuna, što je ukupno petina iskorištenog novca za obnovu pročelja zgrada u čitavoj Hrvatskoj. To samo govori da Osječani žele da njihove zgrade, ulice, ali i grad izgledaju lijepo. Kamata je za ove kredite ispod 5%, sufinanciraju je i grad i županija i ti se krediti mogu dobiti na 10 godina. A u Osijeku i u čitavoj Hrvatskoj jučer je završio mjesec borbe protiv ovisnosti. Osječani su čitav mjesec upozoravali na problem ovisnosti pod projektom Legiranje, a ne drogiranje. Jučer su mjesec borbe protiv ovisnosti završili svečanim mimohodom, jednosatnim mimohodom u kojem su članovi udruge Neovisnost i njihovi prijatelji i simpatizeri hodali ulicama grada sve do Osječke tvrđe noseći u rukama svijeće. Bilo ih je 51, što je simbol za 51 izgubljeni život tijekom prošle godine uslijed zlouporabe droge. I policija je upozorila kako u Osječko-baranjskoj županiji se zapravo bilježi jedna zlouporaba droga na dnevnom razini. No, idemo mi malo i na neke ljepše stvari, a to je kako su nam blagdani sve bliže. U Osijeku ima dosta humanitarnih akcija. Danas ćemo izdvojiti onu studenata Ekonomskog fakulteta. Studenti na Ekonomskom fakultetu još nekoliko dana prikupljaju sve što je potrebno jednoj obitelji. Riječ je o obitelji sa petero malodobne djece, pa svi oni koji žele i mogu neka dođu na Ekonomski fakultet i doniraju ili higijenske potrepštine, hranu, odjeću, znači sve ono što bi moglo nekome uljepšati blagdane. A danas u Osijek iz Beča stiže i Betlehemsko svjetlo. Ono je na prvu nedjelju do Šašća krenulo iz Beča. U Osijeku će ga danas u 9 sati primiti gradonačelnik, donijet će mu ga izviđači, a ono simbolizira ljubav, vjeru i ispunjenje dobrih želja. Toliko za sada iz Osijeka. Dobro vam jutro još jednom iz Osijeka. Tako je, ovdje je vrlo i živo i živahno, a nije ni čudo jer se mi nalazimo u prostoriji gdje živi na desetke ptica. I to ne bilo kakvih ptica. Ovdje su vam ptice koje su državni šampioni. To su ptice koje su prije nekoliko dana na državnom natjecanju dobile, ako se ne varam, 49 zlatnih medalja. S nama je gospodin Dražen Doknetal iz Hrvatskog posjetskog društva. Na ovom ste natjecanju, ali ne samo na ovom i na nekima prije, dobili uglavnom zlatne medalje, je li tako? Da, u zadnjih par godina Osječka udruga je u samom vrhu Hrvatskog saveza i iz godine u godinu broj nagrađenih ptica osječkih članova se povećava. Koliko je bilo uopće ptica na ovoj izložbi? Na ovoj izložbi ptica u Novskoj, koje je održano, to je 37. državno prvenstvo, bilo je prijavljeno 1291 ptica. Od toga je bilo, iz Osijeka je bilo prijavljeno 159 ptica. Možemo slobodno reći da je ovdje u Osijeku bila svaka treća dobitna. S nama je i gospodin Kramer. Kažite, što se sve ocjenjuje kod ptica? Što je bitno da jedna ptica pobjedi? Pa što je bitno? Prvo treba biti iz ovogodišnjeg uzgoja, znači mlada prstenovana. Svaka ptica mora, znači ima određen broj prstena, na primjer kanarinci boje imaju 3 mm, onda se gleda veličina, stav, oblik, boja, mirnoća, biti 100 bodova je maksimalno, a da bude prvak Hrvatske ili neke izložbe mora skupiti minimalno 90 bodova. Je li teško napraviti od ptice ovakvu jednu izložbenu pticu koja će dobivati zlatne medalje? Kako se dolazi do toga? Pa teško biti, mora svaki uzgajivač mora imati jedno dobro matično jato. Na primjer, od neke 20-tak ptica može izabrati jedno dvije koje može postati na ocjenjivanje, odnosno na takmičenje. Tako je li sve veća konkurencija među uzgajivačima. Svi nastoje, sad vi zamislite, na primjer, imate u nekoj kategoriji 30 ptica. Svi su potencijalni prvaci, onda je to veliki prestiž i borba, tako dugogodišnjim radom se može postići takav rad. Evo, mi se nalazimo u kući gospodina Dražena, vi ste rekli preko 200 ptica imate, koliko je to posla dnevno? A to je zapravo hobi.
To je hobi, a dnevno potrošimo između 3-4 sata dnevno na hranjenje, na čišćenje, dijeljenje vitamina, voća, povrća. Ove ptice su zapravo idealni kućni ljubimci, je li tako? Mi smo prije nekoliko trenutaka ovdje vidjeli jednog kakadua, morali smo zatvoriti vrata jer je on jako glasan. Od njega ne bi došli do riječi. Koja bi bila idealna ptica, recimo, za kuću, za djecu, za kućnog ljubimca? Ptice su idealni kućni ljubimci, ali sad sve zavisi od čovjeka šta želi. Ako čovjek hoće mirniju pticu da mu pjeva, da bude ukras, treba recimo izabrati neku egzotu ili kanarinca koji hoće pjevati. Ako hoće nešto dinamično da ostvari neki kontakt sa životinjom, onda treba izabrati papagaja. Evo, hvala vam puno na razgovoru. Još samo da dodamo, kakadui su zaista lijepi, svašta mogu naučiti. No, ukoliko želite nabaviti kakadua, prvo pitajte svoje susjede što misle o tome. Toliko iz Osijeka.